Pravi talenti uvijek su nalazili svoje mjesto ovdje, na pozornici. A ova pozornica vidjela je sve. Gotovo sve. Pjesmu i ples i ovacije. I radost i suze i emocije. Penjali su se na nju gladni uspjeha i ponosno silazili s njim. A sad je spremna za nove talente. Iha! Svjesna da ono najbolje tek dolazi. Jer vi niste vidjeli ništa. Dok ne vidite sve. Super talent. Uskoro na Novoj TV.